Početkom lipnja dovršena je prva faza radova na izgradnji trga na vijencu Ivana Meštrovića u Osijeku. Na površini od oko 500 četvornih metara postavljena je gumena antistres podloga, sjenica, posađeno je drveće, a ovog tjedna započet će se i s drugom fazom radova, u sklopu koje će se na isti način urediti preostalih 1000 četvornih metara površine na pravcu sjever-jug. Novi će trg imati igrala za djecu, novu rasvjetu, obnovljenu šetnicu i biciklističku stazu, ali i video nadzor. Rok za dovršetak radova je 1. rujna, a ukupna vrijednost obje faze iznosit će 2,2 milijuna kuna, od čega je nešto manje od 20% pokrila sama gradska četvrt Tvrđa i svojih decentraliziranih sredstava. Dodajmo i kako će trg na vijencu nositi ime Ivanin trg, u spomen na 13-godišnju djevojčicu Ivanu, prvu osječku civilnu žrtvu Domovinskog rata. Prije 4 godine Osatina grupa brojala je niti 500 zaposlenih, a već krajem ove godine imat će ih više od 1500. I to zahvaljujući investicijama u proizvodnju većim od 100 milijuna eura, pa grupa danas godišnje proizvodi 35.000 tona voća i povrća i 55 milijuna litara mlijeka. No tu se nestaje s novim ulaganjima i modernizacijom proizvodnje, a tu uspješnu priču došao je ovog prijepodneva podržati župan Osječko-baranjski Ivan Anušić. 80% proizvoda grupe plasira se na tržište 14 zemalja u okruženju, a na domaćem završava svega 20%, iz jednostavnog razloga što je proizvodnja grupe ovdje u Slavoniji veća od hrvatskih potreba. Do kraja godine planiraju zaposliti još 200 radnika, i to na plaću koja je, ovisno o radnome mjestu, 30 do 70% veća od županijskog prosjeka. Na bazenu u Belišću održano je završno ocjenjivanje uspješnosti pohađanja obuke neplivača prve grupe ovoga ljeta, a dodijeljene su i diplome, sada malim plivačima. Riječ je o djeci od 6 godina pa naviše, koje su kroz 10 dana škole plivanja učili vrste plivanja u dubokoj vodi, te na taj način jačali kondiciju i usvajali vještine. Prva grupa sastojala se od 40 mališana, a svako ljeto na bazenu u Belišću bude ih prijavljeno oko 100. Otkako je belišćanskog bazena, a ovo mu je čak 41. godina, grad i zajednica športskih udruga ulažu u sigurnost malih neplivača, a na obuku plivanja dolaze djeca iz Belišća, ali i susjednih gradova i općina. Predstavljen je ovogodišnji program manifestacije Zemlja bez granica. Od 26. do 31. kolovoza sve će biti u znaku vremeplova, i to na način da osvijesti važnost obiteljskog okruženja za odrastanje. U tu svrhu će Perivoj kralja Tomislava biti pretvoren u veliki obiteljski dnevni boravak s raznim sadržajima oko kojih se obitelji i u stvarnosti mogu i trebaju okupljati. Od glazbe, društvenih igara, pričanja priča pa sve do kulinarstva. Organizatori su izrazili zadovoljstvo što ove godine po prvi puta imaju dvostruku financijsku i infrastrukturnu potporu grada, ali i županije Osječko-baranjske, koja je potpisom sporazuma prošle godine dobila titulu Županija prijatelj djece. Nešto više o ovogodišnjoj Zemlji bez granica organizatori nisu htjeli otkriti, računajući na znatiželju kao dokazanu motivaciju koju obećali su neće iznevjeriti. Nakon posljednje 4 uspješne sezone u našičkom Nexeu i ukupno 20 godina duge igračke karijere, od aktivnog igranja rukometa oprostio se 40-godišnji Vedran Zrnić. Brzonogo krilo hrvatske reprezentacije bio je član već legendarne generacije kauboja, koja je osvojila zlatnu medalju na svjetskom prvenstvu 2003. i olimpijskim igrama u Ateni 2004. godine. Vedran Zrnić karijeru je započeo u Zagrebu, nadograđivao u Sloveniji i Njemačkoj, te nakratko i u Poljskoj, a zadnje 4 sezone svoje igračke karijere proveo u Našicama, gdje je značajno pomogao Nexeu u njegovom europskom sazrijevanju. Prema najavama, Zrnić će ostati na nekoj od funkcija u stručnom stožaru našičkog Nexea. U srijedu nas u većini zemlje očekuje djelomice sunčano vrijeme, u prvom dijelu dana mjestimice uz kišu ili pokoji kraći pljusak. Vjetar će u unutrašnjosti biti slab do umjeren, sjeveroistočni. Jutarnje temperature zraka na kopnu između 15 i 21, a najviše dnevne od 23 do 31 Celzijev.